106 km. Toliko je duga nova kružna pješačka staza u Konavlima. Može se prehodati ili pretrčati, kako vam drago, i to kroz tri glavne rute različite zahtjevnosti. Otkrio je, sredio i održavat će Nikola Horvat Tesla, planinar, hodač i magistar teologije. U nogama ima 10.000 prehodanih kilometara, pa utoliko još i više znači kad kaže kako su vizure koje se pružaju na Konavolskoj stazi jedinstvene u svojoj ljepoti, ali i na određenim predjelima pravi izazov za fizičku kondiciju i duhovnu snagu. Njegovu ideju podržali su u općini Konavle i turističkoj zajednici Konavala, svjesni da je najjužniji hrvatski kraj idealan za aktivnu vrstu odmora, osobito u predsezoni i posezoni. Nikola, kako je uopće došao nared, došle su Konavle da biste tu uopće krenuli ovako jedan zahtjevan projekt na kojemu ste radili pa skoro godinu dana, možemo reći? Pa, znači, postao je interes općine, turističke zajednice koji su me, kada sam prošle godine radio u Dubrovniku, nekako smo se rekonektali, jer znamo se od prije još preko Croatian Long Distance Trail staze, kada sam hodao i imao prezentacije knjige ovdje u Čilipima. I tako smo ušli u komunikaciju i jedan prijedlog da napravim stazu, da li sam zainteresiran, i naravno da sam bio zainteresiran. Od prilike sam poznavao prostor Konavala i vidio sam i znam da ima potencijala, tako da sam se rado upustio u taj zadatak. Riječ je o kružnoj stazi, zapravo dugoj, sve skupa vi ste u stvari ponudili tri staze o kojima molim da nam nešto rečete, sve skupa dužine 106 km. Koliko dana bi neki odvažni planinari trebali ili šetači trebali krenuti da bi osvojili cijelu stazu, recimo bez prekida? Pa ovo velika kružna, Grand Loop Trail, to je nekakvih 4 dana idealno, može se i u 3, ja sam u 3 prehodao, ali to je ovako malo za odvažnije. Postoji još Blue Bypass, to je znači komad staze koji ide preko vrha Snježnice, odnosno preko Svetog Ilije, i Southernmost Point Trail, to je onaj krak, to je zapravo staza koja ide do Prevlake i istim putem nazad. Sada kada bi se svih 106 km inkorporiralo, za nekakvog prosječnog hodača, 4 za ovo, za kružnu, 1 za Grand Loop i 1 za Southernmost Point, znači 6 dana i sve se može prehoditi. Postoje neki dijelovi koji su nešto zahtjevniji od ostalih, o kojima je riječ? Pa na toj velikoj kružnoj ruti postoje te Dunavske rupe, tamo se nije hodalo desetljećima, zaraslo je bilo i tako dalje. I onda smo Boris Davčev Bimbo i ja to odlučili pronaći te sve puteve, djelomično raskrčiti u 11. mjesecu prošle godine, a onda sam sa prijateljem Ivorom došao i u 3. mjesecu, kada smo u potpunosti raskrčili i označili Dunavske rupe. To je teren kojim se čovjek može kretati kilometar do kilometar i pol na sat, što znači za 10 km koliko ima tih dunavskih rupa treba dobrih 10 sati. To je zahtjevno, nema vode, osobito u nekakvim toplim dijelovima godine, ali vrlo, vrlo nagrađujuće iskustvo jednom kada čovjek prođe. To je istinska mediteranska prašuma gdje ljudi već desetljećima ne zalaze i gdje buja životinski i biljni svijet, tako da ima se šta vidjeti, zaista jedno iskustvo Mediterana kakvo se ne doživljava baš uz nekakve turističke centre i općenito na dnevnoj bazi, čak ni za lokalno stanovništvo. Vi ste jako iskusan hodač, rekli ste mi na početku da ste prehodali 10.000 km, je li tako? Kako vam uopće neko novo iskustvo može donijeti ovakav predio i podneblje kakvo je Konavolsko? Meni se čini da ste vi vjerojatno do sad sve već vidjeli. Pa vidio sam puno toga, prehodao sam dosta staza po Americi i cijelu Hrvatsku uzduž i poprijeko kroz taj projekt Croatian Long Distance Trail, ali svaka staza donosi nešto novo, mislim, kao i u životu, ne.
kada upišemo novu školu, kada dođemo na novi posao, naoko uvijek sve to nešto sve na isti kalup, ali zapravo je uvijek novo i novi ljudi i nova iskustva. Tako i sa stazom, mislim, u Konavlima sam se susreo sa nekakvim ljepotama koje nisam prije vidio. Naprimjer, vidjeti one čemprese onako ponosne da stoje, razbacani po cijelim Konavlima, to je divno. Pa onda ta prašuma kroz, mediteranska kroz koju nikada nisam prolazio ranije, divni pogledi na more, pa onda one strme stijene konavoske, plaža Pasjača iz jednog novog kuta koji sam gledao, pa onda vrh Stražišće s kojega se vidi kompletno i Dubrovnik i cijela župa Dubrovačka, pa onda i Cavtat. Znači, svaka staza donosi nešto svoje, tako i ovo donijela, i zaista obogaćenje za mene kao hodača, ali prije svega ponos jer sam autor ove staze i radujem se što će evo ljudi krenuti hodati, što će obogatiti svoj život s nečime što evo je izravno moja odgovornost. Kažu da na putu i na planini se ne mogu susresti loši ljudi. Naime, da uvijek idu i u susretima se pokazuje ona lijepa i dobra strana ljudskosti. Mene zanima možda motivacija vaša, i da samo malo nam se predstavite, prije koliko je krenula ta vaša strast prema hodanju? Pa davno, već 2003. sam ja već imao nekakve prve hodačke poduhvate po Hrvatskoj. Ali konkretno 2016. sam prehodao Pacific Crest Trail u Americi, to je 4300 km. I tamo je zapravo krenula ta ljubav ono, prema hodanju, prema divljini, prema onome što divljina donosi ljudskom duhu. Mm-hmm. Znači, to je ono jedna nepatvorena ekspanzija duha. Često mi ljudi pitaju, pa zašto ideš ono, hodati 4 mjeseca, 5, 6 po divljini? Jel bježiš od nečega? Ne bježim od ničega, nego bježim prema nečemu. Želim tu ekspanziju duha, želim taj jedan osobni evolucijski put koji se ne može dogoditi u nekakvim sigurnostima vlastitog komfora i ne znam, naših ulica i tako, gradova i općenito civilizacije. Nek čovjek mora iskoračiti iz te zone u nekakve nepoznate predjele u područja gdje je zapravo nesiguran i gdje ne poznaje ono što ga očekuje i gdje mu je svaki dan nekakva nova nepoznanica koju on onda svojom hrabrošću, ustrajnošću nadilazi. Takva iskustva moraju mijenjati ljudski duh i urezuju se toliko duboko u ljudsku nutrinu da onda to definitivno rezultira tom jednom evolucijom koja danas evo kao da je stala, kao da idemo u rikverc. Ali rekla bih da to je ipak jedan drugi stupanj, ajdemo tako reći. Prvo se moraju savladati sve te fizičke u stvari poteškoće kad se kreće na put. Je li tako? Naravno, to je uvijek prvo. Ono, joj, je li ću ja to moć, pa kako nositi ruksak 15 kila na leđima ili 13 ili 18, kako se ko na tovari, kako ću izdržati vrućinu, hladnoću, glad, žeđ, to su sve neke te fizičke problematike koje se vrlo brzo nadiđu i na kraju ostaje samo um i borba uma protiv samoga sebe. I jednom kada čovjek to uspije, kada nadvlada svojim umom tijelo, onda tek zapravo shvaća koliko je jak, koliko je sposoban, ali ujedno razvija jednu određenu poniznost jer shvaća da unatoč tome što je jak, u isto vrijeme je i slab. Da, u srazu s prirodom, da. U srazu s prirodom, a na kraju krajeva i sa samim sobom. Da. Koliko vidite vezu između toga što ste magistar teologije i ovakvog jednog iskustva kojemu ste očito nekako težili? Pa ja sam tražitelj prije svega, znači mene je u teologiju i dovela ta jedna ono žarka želja za traženjem, za potragom smisla u prvom redu, potraga za sobom, potraga za Bogom koja je završila na posve neobećanim mjestima i onda jednostavno
me ta potraga odnijela u divljinu. Tako da ta teologija je tu se našla kao jedno sredstvo mog traženja, koje se ispostavilo da je možda malo i manjkavo sredstvo, ali je isto me tako obogatilo na jedan način. S druge strane, moglo je to biti možda i filozofija ili možda nešto drugo i treće, ali na mom putu je to bila klasična zapadnjačka teologija. Da. Možda sad ljudi koji bi težili tako živjeti kao vi se pitaju kako si možete priuštiti recimo 4 mjeseca hodanja? Pa to je stvar prioriteta. Sjećam se kada sam predavao po knjižnicama i držao predavanja o mojim putovanjima, onda se znalo na kraju predavanja dosta revoltiranih naći kao lako tebi, imaš novce i putuješ. Ne, nemam novce. Pitao sam tu gospođu koja je revoltirano me pitala, pitao sam koji auto vozite, rekla da vozi Opel, koliko je star Opel, 3 godine, pa rekao prodajte ga, idite. E pa ne mogu. E pa nemate prioritete posložene na način na koji ja imam. Znači ja sam prodao automobile već x puta ili sam ne kupio automobile x puta ili ne samo automobile nego nešto drugo. Godinama sam imao jednu te istu odjeću jer bi svaki euro, svaki cent bi išao upravo u ovom pravcu da mogu putovati, da mogu si priuštiti. Druga stvar, fanatična fokusiranost. Napisao sam knjige, te knjige se prodaju, pa onda nešto i zaradim od toga. Snimao sam filmove. Mm-hmm. Onda kada se izložiš, ljudi se ne vole izložiti, ja sam se jako izložio. Onda ti priđu i nekakvi sponzori, pa ti ponude da ti kupe nekakvu kameru ili nešto, pa onda ti to automatski uštedi novce, pa imaš za možda avionsku kartu. Pa možda nekakva crowdfunding kampanja je bila za snimanje filmova ili za knjige. Tako da, ima načina, treba biti domišljat, ali prije svega treba imati posložene prioritete. Ako ja to želim, onda moram se odreći nekih stvari u životu. Ako ne želim, onda u redu, onda, ali nemoj kukat onda. Možda neka, je li vam teško izdvojiti možda neku onako spoznaju koju ste stekli ili izgradili tijekom svih ovih svojih samotnjačkih putovanja? Putujete li sami ili je uvijek ipak bolje putovati u društvu zbog sigurnosti ili... Pa do sada sam uvijek putovao sam i ta spoznaja koju vi tražite, evo, nešto što mi je upravo ovih dana na pameti je da su ljepote uvijek ljepše kada ih imaš s kime podijeliti. Tako da ta samotnjačka putovanja, koliko god su, na primjer, lakša ili možda nema toliko kompromisa ili nekakvih stvari koje bi trebalo čovjek se prilagoditi nekome drugome i tako, no međutim, na kraju dana legneš sam u taj šator i probudiš se sam i jedeš sam i onda opet hodaš sam i onda ne iđeš na takve ljepote koje nemaš s kim podijeliti. Ne? I evo, to je jedna od spoznaja koja se meni duboko urezala da je možda najvrijednija stvar imati s kime podijeliti ljepotu. Ali evo, vi zato imate vašu kameru, pa te ljepote i svi mi vidimo na svu sreću. I samo sad za kraj da se vratimo na jedan praktičan još savjet. Nadajući se da će ova vaša autorska, ako navoska, staza zaživjet, vi ste je i označili, na karti postoje i izvori vode, tako da zapravo se ljudi mogu dosta sigurno uputiti i vi ćete je ujedno i održavati. Priroda će nabujati, onda ćete vi ponovno stupiti na scenu. Tako je, znači označio sam stazu sa svim mogućim oznakama na stranici Hiking Trails Konavle, odnosno Heart of Konavle, tamo postoji i GPS trak koji se skine, čovjek to stavi u svoj mobitel i tamo su i te oznake, sve vode, dućani, eventualno nekakve trgovinice, možda neki drugi point of interest. I čovjek se onda može slobodno uputiti prateći tu stazu na svom mobitelu koja je na nekim dijelovima zaista vrlo intuitivna i vrlo lagana za slijediti. Na onim mjestima gdje nije toliko intuitivna postavio sam znakove, one crvene crtice ili evo da pokažem, ili ovakve znakove, ne? Koji je iza nas, također tako, na ekranu. Tako, eno ga na ekranu. Znači,
I to su, to su načini snalaženja u prostoru. Kako bi staza bila svake godine za upotrebu, bez da ljudi se gube, bez da ljudi zapnu u nekakve šikare ili duboku travu, odnosno granje, žbunje, ja ću svake godine to održavati sa svojim timom, odlazimo na teren, čistimo najzahtjevnije dijelove, neki dijelovi su već sami po sebi prohodni, neke dijelove čiste tu nekakve lokalne udruge biciklista i tako dalje, na čemu im zahvaljujem. A ove neke dijelove ću naravno ja čistiti i osiguravati za svaku sezonu da staza bude spremna i da prihvati hodače. I svakako preporuka, ne na stazu u japankama. Nikako ne u japankama. Treba ići u čvrstim, najbolje nekakve one hiking shoes, gojzerice ili nekakve tenisice, ako već neko nekakvom džiru za trčanje ili već svako zna šta njemu najviše odgovara. Naravno da postoji i zmija, postoji i oštro kamenja, treba zaštititi gležnjeve, treba zaštititi kožu i općenito stopala koje su najbitnija dio tijela za takvu jednu aktivnost. Tako da nikako japanke, čvrsta i dobra, kvalitetna obuća. Može. Znači, staza je tu cijele godine, ali ne preporuča se baš da se hoda 7., 8. mjesec, čak i 6. bi mogao biti prevruć iz više razloga. Naime, temperature, svi znamo, idu preko 30-40 preko ljeta. Na nekim mjestima na stazi nema hladovine, nema zaštite od sunca, čovjek tu jako brzo gubi tekućinu znojenjem i može doživjeti toplinski udar. Na mnogim mjestima, osobito u Dunavskim rupama i na nekim drugim, nema signala za telefon, tako da u slučaju neke nevolje teže nazvati za pomoć itd. itd. Preporuka je 3. mjesec, 4., 5. mjesec kao nekakav vrhunac sezone, pa onda 10. mjesec kao prekrasna doba godine, čak i 9. Ovaj 9. mjesec je bio ovako hladniji, nije ono bablje ljeto, pa definitivno preporuka. Pa čak i 11. kada je lijepo vrijeme. Za odvažne 12. 1. 2. također, ali tada postoji opasnost od vjetrova, bure i kiše, leda i tako dalje. Nikola, veliko hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.